13. mart. Prvo za danas. Lovio cijeli dan, pa ulovio ribicu zlatnu, pa ulovio ribarski san. Pusti me, kaže riba mala, ispunit ću ti jednu želju, provedi život koliko tvoj u pravoj sreći i veselju. Zar samo jednu ribar pita, do sad je uvijek bilo tri, kakva su ovo Ribica radi dobro. možda i nisi zlatna. Vidjet ćemo kako će biti dalje. Zar samo jednu ribar pita, do sad je uvijek bilo tri, kakva su ovo došla vremena, Bacamo. možda i nisi zlatna. Mislim, ovo se još nije desilo, zato to moram snimiti. Udario sam kontru i imam rib. Samo je ova mrtva. Kako ovo mogu iskanati? Evo sad će izvući čovjek. Ovo je druga danas. Znači isto 13. marta. Poslije one mrtve. Za promjenu jednu živu. Evo. Sad ću vodu. Evo. Tako. Znači 2 komada za sada.